Danas je počelo obilježavanje 20. obljetnice oslobodilačke operacije Maslenica, nakon koje su 1993. godine opet spojeni sjever i jug Hrvatske, te su pod nadzor Hrvatske vojske vraćena 92 četvorna kilometra državnog teritorija. U akciji je poginulo 127 hrvatskih branitelja, a 158 ih je ranjeno. Ljudi iz cijele Hrvatske stigli su danas u Kašić i Islam Latinski kako bi odali počast poginulima. U spomen na sve sudionike akcije najspremniji su trčali 17 kilometara dug maraton od starog Masleničkog mosta do Novigrada. Kome? To je prvi uspjeh Hrvatske vojske nakon obrambenih operacija. Ovo je bila prva oslobodilačka operacija. Izgubila sam sina ovdje na Kašiću. Tu kad dođem, tu mi je svoju dušu ispustio. Tu se nekako osjećam uz njega.